Prije 50 godina su diplomirali, a danas su dobili i posebne zlatne diplome. Oni su bivši studenti Fakulteta elektrotehnike i računarstva u Zagrebu, a svaki od njih prešao je 70. O tehnologiji nekad i sada, društvenim mrežama, pa čak i modi. S njima je razgovarala Ružica Đukić. Upoznajte generaciju 74. Samo njihove sjede vlasi odaju da te godine nisu rođeni, nego su tada diplomirali. Životna energija i strast za znanjem kod njih je još uvijek kao kod 30-godišnjaka. Većinu ljudi zanima da nešto radi, a njih zanima kako radi. Što je to unutra, kakvi su to procesori ili motori. I takvi su od malena do danas. Stroj za razminiranje je na ulici, u našoj ulici nastao. A vama na znanje, taj stroj iz početka je dobio nagradu za najblesaviji izum. Dobio je nagradu čovjek. To poruka budućim i sadašnjim studentima, vjerujte u sebe. Tako je. Budite samopouzdani, budite svjesni da možete puno. A puno je njihova generacija ostavila nama. Želimo im na taj način odati poštovanje i zahvalnost za ono što su napravili za ovaj fakultet kao studenti, kao stručnjaci, ali za ono što su napravili za cijelo hrvatsko društvo i hrvatsko gospodarstvo. Zato treba malo i proslaviti. U stare prijatelje i prisjećanje na trenutke iz mladosti. Na ovoj sliki sam ja prije 50 godina, u istom odjelu u kojem sam danas. Osim, frizuru nisam uspio isto naći. Bilo je onak, sretno i sjetno, jel da, što bi se reklo. Sretno da smo se okupili, da smo imali priliku da malo to proživimo, a uvijek kad nešto prođe, onda ima i sjete, jel da. Cijeli život ovi su ljudi morali pratiti napredak tehnologije i stalno obnavljati znanje i nikad nisu dozvolili da ih vrijeme i napredak pregaze. Tako ni Antun, koji je fakultet upisao kasnije od svojih kolega. Sada mu je 82. Mailove isto šaljete? Za milog Boga, mailove šalju, samo malo, koliko, 30 godina, ne, barem, ne. Riječima kojima je dekan opisao fakultet, mi bi opisali ove zlatne diplomce, dijamanti brušeni.